Mi razgovaramo, nismo još u fazi okončanja razgovora, nego u fazi razgovora. Ministar Anušić je u Slavoniji danas, da li on nastavlja možda pregovore tamo sa domovinskim pokretom? Nije on danas u Slavoniji, nego su tamo bili u Androković, Žiranić, pa možda svi zajedno. Oni su bili na obilježavanju masakra 12 hrvatskih policajaca u selu. Ja mislim da je to ne samo praksa, nego praktički svih ovih godina. Mi smo uvijek tamo slali i ministra obrane, nerijetko ministra hrvatskih branitelja, osobito ministra unutarnjih poslova. Prema tome, oni su bili danas na komemoraciji, kao što smo jučer primjerice bili u Okučanima. Sutra će biti Anušić i Medved u Virovitici, tako da su to običajne. Ali možda...